Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na moj YouTube kanal. Ono što ćemo u današnjoj temi pričati, zapravo biti će jedna interesantna situacija. Stotine i stotine i stotine upita zadnjih godinu dana sam upravo zapravo primio vezano uz pravilan način života, pravilno gubljenje kilograma, zašto veliki broj osoba nikako ne uspijeva smršaviti, koje su zapravo prave činjenice. Što sam ja odlučio, naoružao sam se svim mogućim najboljim svjetskim istraživanjima, najboljim svjetskim knjigama vezanim uz samu prehranu i pravilan način, naravno, gubitka kilograma. Odlučio sam napraviti jednu specijalnu sekciju na mom YouTube kanalu koja će se samo odlučivati vama da dobijete najispravnije moguće informacije o zdravom načinu života, dijetama, gubljenju kilograma, kako da ih izgubite na potpuno pravilan način. Ovo ću se stvarno potruditi jer vas ovo jako interesira i generalno je jedan od velikih problema u današnjem svijetu, izuzetno, izuzetno veliki je problem prekomjerna tjelesna težina i sama pretilost. I zato molim vas, pratite me, potrudit ću se redovito svaki mjesec upravo ove informacije vezane ovog tipa stavljati na mom YouTube kanalu. Samo one, dakle, znanstvene činjenice, prave činjenice ću samo vama prezentirati, jako su interesantne i mislim da ćemo otvoriti oči vezano uz život, dijete, vježbanje i ono sve što vas na kraju krajeva interesira. A današnja tema ćemo upravo pričati o tome zašto dijete nikada ne uspijevaju kod vas i zašto nikada apsolutno nećete izgubiti kilograme. Jer, rekao sam, mi živimo u vremenima kada zadnjih nekoliko desetljeća prekomjerna tjelesna težina je u izuzetno velikom porastu. I to su razno razni razlozi koji ću vam nekad drugi puta još više pričati. Međutim, zašto vi kada god pratite novu dijetu, nove režime prehrane, nikada ne možete smršaviti? Ajde, molim vas, komentirajte mi ovdje dole ispod videozapisa zašto je to takva činjenica. Mi živimo u vremenima gdje generalno gledajući profit je samo bitan u najvećem broju slučajeva. Sve velike svjetske kompanije, sve velike korporacije itekako razmišljaju unaprijed i samo je poanta cijele priče da se što više, dakle, profita stvori. A što se događa, zašto svaki tjedan izlaze nove knjige vezane uz nekakvu novu dijetu, zašto svaki tjedan izlaze novi programi vježbanja ili svaki mjesec, zašto svako malo neki novi guruji vezani uz prehranu dijetu vama govore šta trebate napraviti i vi nešto krećete i zapravo nikada ne uspijevate. Ajde, molim vas, komentirajte mi ovdje dole ispod videozapisa. Poanta cijele ove priče vam je da je nevjerojatna industrija vezana uz dijete i mršavljenje. To se kad ikad shvatilo, jer oni nas kao takve osobe tijekom medija, to su uglavnom poznati, manje poznati ljudi, rekao sam, pišu se knjige, daju se novi programi vježbanja, časopisi. Sve vas to na kraju krajeva čini izuzetno frustriranim i izuzetno imate manje samopoštovanja. Ajde, molim vas, komentirajte mi koliko puta ste gledali televiziju, internet, reklame i vidjeli ste sve one ljude koji su izuzetno dobro građeni. Svi su oni napravili nešto novo da oni budu takvi. I vi na kraju krajeva poslije svega toga se osjećate jako loše, jel tako? Ovo specijalno je vezano za žensku populaciju, jer ste vi svi nabijeni osjećajem krivice da morate izgledati kao nekakvi lažni idoli u onim reklamama, u onim pojavama, onim, ne znam, vježbačima, glumcima i vama kontinuirano se nabija taj osjećaj krivice i grižnje savjesti. I što vas s jedne strane vas hrane izuzetno lošim namirnicama, što je jako interesantna situacija. Imamo jedne te iste industrije koje vas truju sa hranom i čine vas debljim, a s druge strane te iste industrije rade programe vježbanja i nove dijete i novo slično. Što mislite koja je to interesantna poveznica? Jer ono što se događa i ono što mi dakle jako dobro znamo, ja ću reći jedan podatak iz Sjedinjenih Američkih Država, gdje je to tamo praktično najveći boom i prekomjerne tjelesne težine, naravno i posljedica svega toga dijeta, mršavljenja, novih vježbanja koje će svima vama pomoći da ćete vi jako brzo smršaviti. Dakle, ova sama industrija samo u Americi zarađuje negdje 60-70 milijardi dolara godišnje. Onda možete zamisliti što se događa u Europi i generalno u svijetu. A zašto to toliko svaki puta upali? Zato što su ljudi svaki puta ne uspijevaju sa novim i onda dobijete novu situaciju. Ne uspijevate s onim, dakle vi ste, to se zovu opetovani, dakle, korisnici ili kupci takvih proizvoda.
Vi svaki put ćete krenuti sa novim režimima prehrane, novim dijetama i oni što generalno vama dakle implementiraju daju vam neke površne podatke koje nisu znanstveno utemeljeni. Ili možda jesu, ali oni vam od svih, ne znam, od 100 podataka vezanih uz ovaj režim prehrane izaberu one tri najbitnije informacije koje će vama prodati ovu situaciju, a oni drugi 97 nitko vam neće ništa ni spomenuti. I normalno da ćete vi nasjesti, sve su to lijepi, krasni ljudi, muškarci, žene koji su krasno građeni i oni vama samo govore preko interneta, preko YouTube kanala, preko ostalih medija, kako vi samo ovo trebate napraviti i biti ćete savršeno mršavi i nikada nećete, kako bih rekao, više vratiti svoju nekakvu prekomjernu tjelesnu težinu. A zapravo, prava realnost je sasvim drugačija. Nikada ne možete smršaviti šta god da napravite, jer poanta je cijele priče da ste vi dakle, hranjeni izuzetno velikom brojem dezinformacija i izuzetno velikim brojem laži. I normalno vi ćete to nasjesti po ne znam koji puta, ajde molim vas komentirajte koliko puta ste kupili u svome životu nekakav novi režim prehrane. Neko vam je prodao priču da ćete piti ove napitke, konzumirat ćete ovo i vi ćete u mjesec dana smršaviti nevjerojatne količine kilograma. I vi to nikada zapravo niste uspjeli. Ajde molim vas, dakle, htio sam zapravo ovoj nekakoj, ajmo tako reći, početnoj emisiji o svemu onome što vam želim pričati. Reći da smo mi zapravo pogrešno informirani namjerno. Namjerno smo hranjeni lažima, namjerno nas debljaju i namjerno nam daju pogrešne informacije. I da iz te perspektive moramo jako voditi računa kome zapravo trebamo dati svoje povjerenje vezano uz zdravlje, pravila način života i pravilno gubljenje kilograma, jer je to jako, jako bitno. I zato ću se ja stvarno potruditi vama dati ono najbolje, daću vam sve informacije moguće vezane uz zdrav način života, pravilnu prehranu i do sad sam to radio, a ovaj put ću se specijalno potruditi da vam pružim sve moguće informacije pa da vi na kraju krajeva sami sebi izaberete i da budete što manje frustrirani i da bi na kraju krajeva imali šansu za trajno gubitak kilograma i naravno potpuno zdrav način života, jer rekli smo i na svom YouTube kanalu sam puno puta o tome pričao, kako zapravo prekomjerna tjelesna težina je zadnjih nekoliko desetljeća u izuzetno velikom porastu, a prekomjerna tjelesna težina je povezana sa razno raznim najtežim bolestima današnjice. Ajde molim vas, pratite me, idemo dalje, o ovome ću pričati još puno, puno puta. Svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža, ukoliko ste prvi puta na YouTube kanalu Aura Centra, želite redovito primati informacije koje se tiču zdravlja, liječenja i rehabilitacije, molim vas ovdje dole ispod video zapisa, pretplatite se na moj YouTube kanal, kliknite na ikonu zvona, svaki dan ćete biti obavješteni o novoj temi koju samo za vas ja radim na mome Aura Centar YouTube kanalu. I još jedna informacija za kraj, odnedavno na mom Aura Centar YouTube kanalu pojavila se nova velika mogućnost za sve moje vjerne pratitelje. Vi ukoliko želite podržati moj Aura Centar YouTube kanal na još većoj razini i želite dobivati nove informacije vezane uz zdravlje, prehranu i slično, imate mogućnost ovdje dole ispod video zapisa da se pridružite na moj kanal u posebnom članstvu koje ćete za jednu mjesečnu pretplatu koju vi na kraju krajeva izaberete dobiti potpuno nove pogodnosti vezane za moj Aura Centar YouTube kanal. Nove video zapise samo vezane za moje članstvo, konzultacije, live streamove, zajednički ćemo stvoriti jednu skupinu ljudi, najvjernijih mojih dragih pratitelja. Mi ćemo u tom našem članstvu raditi puno toga i još puno opširnije vezane uz određene vrste tema. Imaćemo značajne pogodnosti vezane čak i uz liječenje ovdje kod mene u ordinaciju, pa pratite me i kažem ovdje dole ispod video zapisa, ako želite pretplatite se i zapravo pridružite se na moj Aura Centar YouTube kanal članstvo, lako je to napraviti, samo ovdje dole kliknite. A za sve ostale, naravno koji me dalje prate, ja ću vam i dalje raditi video zapise i naravno samo vezano za moj Aura Centar YouTube kanal. Do druge teme, ja vam želim lijep i ugodan pozdrav. Moji dragi gledatelji, puno vas naravno interesira kakvi su to Aura Centar programi liječenja koji ja radim u mojoj ordinaciji sa mojim pacijentima. I prije nego što vam uopće zapravo nešto govorim o samome tome, moram vam reći kako sam uopće došao do tih metoda liječenja koje ja danas radim sa pacijentima preko 30 zemalja Europe i svijeta.
Svake godine tisuće i tisuće ljudi dolazi na specijalna liječenja onoga što sam ja ovdje u ordinaciji sposoban, dakle, napraviti za sve moje drage pacijente. Ja imam preko 23 godine radnje sa pacijentima i sad unazad 13. godinu imam svoju privatnu praksu koja se naziva Aura Centar za zdravlje iz Valpova u Hrvatskoj. I radeći svih ovih silnih godina sa izuzetno velikim brojem pacijenata, došao sam do ovih specijalnih metoda liječenja kojom ja specijalno radim u svojoj ordinaciji. Moja, naravno, glavna dio posla je uvijek bio i ostao fizikalna terapija i rehabilitacija. Dakle, sve one vrste bolesti što se tiču ortopedskih, reumatoloških, neuroloških i degenerativnih bolesti ili sportskih ozljeda, ja u svojoj ordinaciji uvijek tretiram sa najmodernijim svjetskim metodama što postoje. Ovo što vidite ovdje iza mene, to su najmoderniji svjetski aparati koji se koriste u fizikalnoj terapiji i rehabilitaciji i ja njih uvijek koristim u liječenju mojih pacijenata. Međutim, ono što mene zapravo izdvaja od svih medicinskih stručnjaka, ja bih rekao jako na široko, je moja sposobnost liječenja mojih pacijenata na prirodnim oblicima liječenja. Što je to zapravo Aura Centar programi, dakle, liječenja u mojoj ordinaciji? Ja ovaj koristim, rekao sam, najmodernije oblike fizikalne terapije na svijetu što postoje i za sve moje pacijente i za sve bolesti koje vas pate, a vi koji me pratite dugo vremena na YouTube kanalu ili možda se sad prvi puta možete saznati koje sve opcije, dakle, prirodnih liječenja ide za vaše vrste bolesti i oboljenja. I onda ja na kraju krajeva kombiniram za svaku vašu vrstu bolesti moderne metode liječenja, međutim za svima vama, za sve vaše bolesti imam mogućnost vam objasniti i educirati vas o najboljim prirodnim oblicima liječenja. Što konkretno vi za svaku vrstu bolesti koja god da vas na kraju krajeva muči, imate specijalne dodatke prehrane, specijalne minerale, specijalne vitamine i specijalno ophođenje za vaše liječenje. I kako je to zapravo nastalo kod mene u ordinaciji, to je onaj dio posla što ja izuzetno dugo godina radim. Jednostavno, kad sam počeo u svojoj ordinaciji, a sad ima dugi niz godina unatrag, implicirati u radu sa mojim pacijentima prirodne oblike liječenja i uz ove moderne metode koje ja koristim u praksi, ja sam jednostavno došao do fantastičnih rezultata u liječenju svega onoga što ja tretiram u praksi. Ja sam danas u stanju izliječiti preko 90% najtežih oboljenja iz ovog moga dijela prakse. I zato svi vi koji želite, imate volju doći kod mene u ordinaciju, za sve što vas muči, a imate puno toga što sam već i pričao na mom YouTube kanalu i što znate, možda i što ne znate, kontaktirajte moj Aura Centar. Ono što ću ja napraviti, ja ću vas lijepo primiti u svoju ordinaciju, uzet ću vas i vašu bolest, ili možda cijeli niz bolesti koje vi imate i krenut ćemo liječiti sa pravilnim metodama liječenja bez nuspojava. I to je ključ zapravo u liječenju bilo kojeg tipa bolesti koje vi bolujete. Dakle, liječenje bez nuspojava i to je ono što vam ja dajem u mojoj praksi. I ne samo to, kod mene će imati mogućnost krasnog smještaja i smještajnih kapaciteta. Vi kada dođete i naručite se u moju ordinaciju, ja ću vas krasno smjestiti u apartmane i apartmanski smještaj i ja ću se osobno potruditi vas izliječiti na najbrži i najbolji mogući način za sve ove bolesti kojim ja usko specijalizirano liječim u ordinaciji. I naravno, sposoban sam za sve one ostale bolesti uvijek vam dati pravilnu zdravstvenu edukaciju. Jer moji dragi pacijenti, rekao sam, koji dolaze iz jako velikog broja zemalja i svijeta, puno puta u ordinaciju dolaze samo radi edukacije. Vezane za ovu ili onu bolest, a vi od toga nešto ste vidjeli na mom YouTube kanalu. I po najnovijem, eto, ovo je nekakve situacije koje su dovele do toga da ja uskoro gradimo nove smještajne kapacitete luksuznih apartmana za moje drage pacijente, to će biti, ja se nadam, sljedeće godine. A svi vi koji naravno želite doći kod mene i da se ja potrudim izliječiti vaše bolesti i oboljenja, kontaktirajte moj Aura Centar na ove naše brojeve telefona u Hrvatskoj, ili kontaktirajte naš Aura Centar na ove naše brojeve telefona u inozemstvu. I naravno, posjetite možda moju internetsku stranicu ili mi se javite putem Vibera ili Whatsappa, dogovorite termine i ja osobno ću se potruditi na najbolji mogući način izliječiti vaše bolesti i oboljenje.